Bilo bi beskorisno odobriti drugo suđenje za život pod posve istim okolnostima, ali premda će okolnosti onih kojima će se suditi biti drugačije i mnogo povoljnije, uvjeti njihovog pojedinačnog suđenja za život biti će isti kao i u Adamovom slučaju. Boži zakon ostaće isti. On se ne mijenja. On će još uvijek glasiti: ona duša koja griješi, ta će i umrijeti. I glede okoline, čovjekovi uvjeti neće biti ništa povoljniji od onih u Edenu. Ali će velika razlika biti povećana spoznaja. Iskustvo sa zlom, uporedo sa iskustvom sa dobrom koje će svatko stjecati tijekom suda dolazećeg doba, predstavljat će prednost, zbog čega će se rezultati drugog suda veoma razlikovati od rezultata prvog. I na račun toga, božanska mudrost i ljubav omogućile su otkupninu za sve. I tako je svima zajamčen blagoslov novog suđenja. Ne može se zamisliti nikakav povoljniji sud, povoljniji zakon, niti povoljniji uvjeti i okolnosti kao razlog za drugu otkupninu ili daljnje suđenje preko milenijskog doba. Data otkupnina ne opravdava grijeh ni u kome. Ona ne sugerira da se grešnike računa kao svece i da ih na taj način uvodi u vječno blaženstvo. Ona jednostavno oslobađa grešnika koji ju prihvaća od prve osude i njenih posljedica, izravnih i neizravnih, i stavlja ga na ponovno suđenje za život, na kojem sudu će njegova namjerna poslušnost ili neposlušnost odrediti hoće li ili neće imati vječni život. Niti bi se trebalo pretpostavljati, kao što su to mnogi skloni, da će svi oni koji žive u stanju civilizacije i koji vide ili posjeduju Bibliju time imati potpunu priliku za suđenje za život. Trebali bismo imati na umu da pad nije oslijedio svu Adamovu djecu podjednako. Neki su došli u ovaj svijet toliko slabi i pokvareni, tako da ih je Bog ovog svijeta Sotona lako oslijepio i vodio zatočenima sa grijehom koji ih je posvuda pritjesnio. I svi su manje ili više pod tim utjecajem, tako da kada bi željeli činiti dobro, zlo je prisutno i dobiva na snazi kroz okolinu i tako dalje, a dobro koje bi željeli činiti gotovo je nemoguće, dok zlo koje ne žele činiti gotovo je neizbježno. Zaista je mali broj onih koji sada iskreno i eksperimentalno uče od slobode za koju je Krist oslobodio one koji prihvaćaju njegovu otkupninu i koji se stavljaju pod njegov nadzor za buduće vodstvo. Ipak samo nekolicina tih crkve, pozvanih i iskušavanih unaprijed za posebnu svrhu da budu suradnici sa Bogom u blagoslivljanju svijeta, sada svjedoče i vladat će i blagoslivljati i suditi svijetu u dobu suda koje dolazi. Ipak, do jedne određene mjere uživaju koristi otkupnine ili su sada na suđenju za život. Njima se računaju. Oni to primaju s vjerom. Svi blagoslovi obnove koji će biti omogućeni svijetu u dolazećem dobu. Oni, premda nisu savršeni, još nisu obnovljeni do adamskog stanja, ali ih se tretira kao takve. Na takav način da to nadoknađuje razliku. Kroz vjeru u Krista njih se računa kao savršene, a time i vraćene do savršenstva i Božje naklonosti, kao da više nisu grešnici. Njihove nesavršenosti i neizbježne slabosti, koje su posljedica
grijeha, a koje su prekrivene otkupninom, nisu im pripisane, već su pokrivene otkupiteljevom savršenošću. Zbog toga je suđenje crkvi, zbog njenog uračunatog položaja u Kristu, kao i ono suđenje koje će svijet imati. Svijet će dobiti potpunu spoznaju istine i svako od njih tko prihvati njene pripreme i uvjete, više ga se neće tretirati kao grešnika, već kao sina kome su namijenjeni svi blagoslovi obnove. Jedna razlika između iskustava svijeta na sudu i iskustava crkve tijekom njena suda bit će u tome da će poslušni u svijetu početi odjednom primati blagoslove obnove, postepenim uklanjanjem njihovih slabosti, mentalnih i fizičkih, dok evanđelska crkva, posvećena gospodinovoj službi sve do smrti, odlazi u smrt i dobiva svoju savršenost odmah tijekom prvog uskrsnuća. Druga razlika između ta dva suda je u mnogo povoljnim uvjetima od sadašnjih. U tadašnjem društvu vladavina će biti naklonjena pravednosti, nagrađajući vjeru i poslušnost, a kažnjavajući grijeh. Dok sada, pod vladarem ovog svijeta, suđenje crkvi je pod okolnostima koje su nepovoljne za pravednost, vjeru i tako dalje. Ali to će, kao što smo već vidjeli, biti nadoknađeno sa nagradom slave, časti i božanske prirode ponuđenima crkvi uz dar vječnog života. Adamova smrt bila je sigurna, iako je do nje trebalo 930 godina. S obzirom da je on sam bio u umirućem stanju, sva njegova djeca bila su rođena u istom umirućem stanju i bez prava na život. I poput svojih roditelja, i ona umiru polagano. Trebalo bi imati na umu da nisu bol i patnja u umiranju, nego smrt, odsutnost života s kojim umiranje kulminira, kazna za grijeh. Patnja joj je samo uzgredna i kazna pada na mnoge sa malo ili nimalo patnje. Dalje bi trebalo imati na umu da kada je Adam izgubio život, to je bilo zauvijek. I nitko od njegovog potomstva nikada nije bio u stanju okajati tu krivnju i povratiti izgubljenu baštinu. Sva rasa ili je mrtva ili umire. I ako nitko nije mogao okajati tu krivnju prije smrti, zacijelo to neće moći kada bude bio mrtav, kada više ne postoji. Kazna za grijeh nije jednostavno bila samo umrijeti, sa prednošću i pravom da se nakon toga vrati u život. U objavljenoj kazni nije bilo nikakvog nagovještaja o oslobođenju. Prva knjiga Mojsijeva, drugo poglavlje, 17. redak. Obnova je, dakle, čin besplatne milosti ili naklonosti s Božje strane. I čim ih je kazna zapala, čak dok je još bila izgovarana, Bog je spomenuo svoju besplatnu milost koja će nakon što bude realizirana u potpunosti objaviti njegovu ljubav. Da nije bilo tračka nade pružene izjavom da će potomstvo žene satrti zmiji glavu, ljudska bi rasa bila u krajnjem očaju. Ali ovo obećanje ukazivalo je na to da Bog ima nekakav plan za njihovu korist. Kada se je Bog zakleo Abrahamu da će se u njegovom sjemenu blagosloviti sve porodice zemaljske, to je podrazumijevalo uskrsnuće ili obnovu svih. Jer mnogi su tada bili mrtvi i mnogi su od tada umrli, a da nisu bili blagoslovljeni. Međutim, obećanje je ipak sigurno. Svi će biti blagoslovljeni kad dođu vremena obnove ili okrepe prema djelima apostolskim 3. poglavlje 19. redak. Čak što više,
S obzirom da je blagoslov podrazumijevao naklonost i s obzirom da je Bog svoju naklonost povukao i umjesto toga je došlo njegovo prokletstvo zbog grijeha, to obećanje o budućem blagoslovu podrazumijevalo je micanje prokletstva i onda posljedično povratak naklonosti. To je podrazumijevalo ili da će Bog popustiti, promijeniti svoju odluku i očistiti krivnju sa ljudske rase, ili da on ima nekakav plan po kojemu bi ih mogao otkupiti, tako da čovjekovu kaznu plati netko drugi. Bog nije ostavio Abrahama u nedoumici što je njegov plan, nego je pokazao različitim žrtvama u praslici koje su mu trebali prinijeti svi koji su mu pristupali, da on ne bi mogao i da nije popustio niti oprostio grijeh, i da bi jedini način da ga se izbriše i ukine njegova kazna bio posredstvom žrtve, koja bi bila dovoljna da zadovolji kaznu. Abrahamu je to bilo prikazano u jednoj veoma važnoj praslici. Abrahamov sin, koji je središte obećanog blagoslova, najprije je trebao biti žrtvom da bi mogao blagosloviti. I Abraham ga je primio iz mrtvih kao priliku. Poslanica Hebrejima, 11. poglavlje, 19. redak. U toj praslici Izak je predstavljao pravo sjeme, Isusa Krista, koji je umro da otkupi čovjeka, kako bi svi otkupljeni mogli primiti obećani blagoslov. Da je Abraham razmišljao da će Gospodin oprostiti i očistiti krivnju, osjećao bi da je Bog promjenjiv i prema tome ne bi mogao imati potpuno pouzdanje u obećanja koja mu je dao. Mogao razmišljati, ako se Bog predomislio jednom, zašto to ne bi opet? Ako popušta u odnosu na prokletstvo smrti, zar ne bi mogao opet popustiti u odnosu na obećane milosti i blagoslove? No Bog nas ne ostavlja u takvoj neizvjesnosti. On nam daje dovoljno jamstvo, kako o svojoj pravednosti, tako i o svojoj nepromjenjivosti. On ne bi mogao očistiti krivnju, iako ih je volio toliko mnogo, da nije poštedio niti vlastitog sina, nego ga je predao u smrt za sve nas. Kao što je cijela ljudska rasa bila u Adamu, kada je on bio osuđen, i izgubila život kroz njega, tako je, kada je Isus dao sebe kao otkupninu za sve, njegova smrt uključivala mogućnost nerođene rase u njegovim bokovima. Potpuno zadovoljenje ili odgovarajuća cijena za sve ljude bila je tako stavljena u ruke pravde, da se primijeni u određeno vrijeme. I onaj koji je tako kupio sve, ima potpuni autoritet da obnovi sve koji preko njega dolaze k Bogu.